Hvala poštovani potpredsjedniče, kolegice i kolege. Često čujemo kako je revitalizacija dijelova RH jedan od najvažnijih ciljeva na kojima se treba raditi, a za što je, složiti ćete se, izgradnja nove, dogradnja i rekonstrukcija postojeće pruge jedan od ključnih preduvjeta. Na početku školske, a uskoro i akademske godine u ime Kluba SDP-a želim ukazati na problem koji imaju naši mladi, učenici i studenti koji redovito putuju vlakom od svojih škola i fakulteta. I ne samo da su pogođeni oni, već i dobar dio radno aktivnog stanovništva koje putuje na posao i s posla vlakom, radi u smjenama, a zbog ukidanja pojedinih vlakova i voznih redova nema alternative te mora nekoliko sati prije kretati na posao kako bi stigli na vrijeme. U razvijenom svijetu pruga ne znači samo kvalitetnu i brzu povezanost za dnevnu migraciju, ona znači i bolju kvalitetu života. U našem slučaju ona znači približavanje Zagrebu i poticanje mladih na ostanak i osnivanje obitelji u primjerice Moslavini ili Slavoniji. Nažalost u RH je tijekom ovog i prošlog mandata Vlade HDZ-a obnovljeno i izgrađeno premalo pruge po kojoj vlak može prometovati 140 km i više na sat. Problem HŽ putničkog prijevoza je kronična neorganiziranost prometa. Uz to HŽ putnički prijevoz pod izlikom korona krize ukida pojedine vlakove iz voznog reda, a zatim i same vozne redove. Zagreb kao glavni grad RH i Rijeka kao najveća luka u RH povezani su samo jednom izravnom linijom u danu. Ti polasci su vremenski jako loše tempirani jer uopće ne odgovaraju mnogobrojnoj studentskoj populaciji koja migrira između ova dva grada. Za studente i mlade koji najviše su značili direktni vlakovi između Rijeke i Osijeka, dva sveučilišna grada. Oni su mogli tada prometovati bez nepotrebnih i zamornih presjedanja, prvo u Zagrebu, a nažalost po svakoj izmjeni voznog reda sada i u Ogulinu. Vidljivo je da su se Bjelovarsko-bilogorska i Virovitičko-podravska županija političkim putem izborile za nešto bolji status, ali još uvijek nedostaje važan vlak na relaciji Koprivnica-Zagreb koji je kretao iz Koprivnice u 15:30. Upravo taj vlak bio je dio brze linije na relaciji Osijek-Rijeka. Nadalje, učenici srednjih škola i studenti Križevaca i Bjelovara nemaju gotovo nikakve veze za putovanje u školu ili na veleučilište. Nijedna županija ne smije biti županija drugog reda, svi imaju pravo na odgovarajući javni prijevoz svojih građana. Između popodnevnog učeničkog vlaka i Slavonskog Broda ne postoji veza između Vinkovaca i Novske za učenike kojima škola završava u 14 sati te do sljedećeg vlaka moraju čekati skoro 2 sata. U Slavonskom Brodu učenici koji idu na izvannastavne aktivnosti za okolna sela spojeni su željezničkom linijom u večernjim satima, moraju čekati do 23 sata i 15 minuta, 3 sata moraju čekati na polazak vlaka. Ukinuti su noćni vlakovi između Splita i Zagreba. Građani bez obzira jesu li studenti odlazili u Zagreb radi liječničkih pregleda ili nekim drugim poslom, zakinuti su za ovakav komotniji vid prijevoza i vlak koji dolazi u Zagreb odnosno u Split u jutarnjim satima. Sjeverozapad Lijepe naše također ima sličan problem. Od Čakovca i Varaždina prema Zagrebu preko Zaboka vlak nije konkurentan brzinom. Pun pogodak bio je vlak tzv. hitri Varaždinec na relaciji Čakovec-Varaždin-Koprivnica-Zagreb. Iako je bio popunjen i on je ukinut na toj relaciji i sada vozi samo do Koprivnice. Prije nekog vremena pitala sam ministra Butkovića o obnovi željezničke pruge Dugo Selo-Novska koja je planirana prije više od 10 godina, a građani koji prometuju na tim linijama samo dobivaju pusta obećanja i ukidanje postojećih linija od Vinkovaca do Zagreba. Primjerice, putovanje od mog željezničkog kolodvora Novoselec koji je od Zagreba udaljen samo 50 km traje nevjerojatnih 75 minuta. Da je razlog tome loše stanje u željezničkom prometu potvrdio i sam ministar Butković. U svom odgovoru od kolovoza ove godine rekao mi je da na dionici do Popovače je smanjena brzina sa 60 km na nevjerojatnih 40 km na sat i da će takvo stanje trajati do otklanjanja nepravilnosti za koje je rok 31. prosinca 2022. godine. Znači vlakovi na toj dionici redovito kasne, a naši sugrađani više nemaju vremena za čekanje. Državna tvrtka
treba služiti građanima svoje zemlje. Smatramo da bi Hrvatske željeznice putnički prijevoz trebale biti u službi građana i osluškivati njihove potrebe te na iste odgovoriti promjenom voznog reda, uvođenjem primjerenih novih lokalnih vlakova i osiguranjem adekvatnog broja mjesta u vlakovima gdje sada zna biti gužva zbog povećanog broja putnika. Apeliramo na ovu Vladu da učini više.